And then he would repeat to me over and over, and the last card, the last card, the last card would be the extraterrestrial threat. Koliko ljudi bi bilo prestravljeno sa spoznajom da nam prijeti velika opasnost iz svemira? Koliko ljudi bi bilo spremno odreći se većine svojih sloboda koje bi stavilo u ruke vlasti nadajući se da će ih iste te vlasti zaštititi od ovakvih opasnosti iz svemira? Pa recimo to ovako, dovoljno velika da ujedini čitav planet, jer ovo je njihova posljednja karta. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Da bi populaciju držali konstantno pod kontrolom, jer njih je daleko više nego vas. Populaciju konstantno morate držati galvaniziranu i spremnu na pokret u smjeru u kojem vi želite. Stvorite strah, ali ubrzo nakon toga nudite rješenja kao mamac na koji se čitave nacije konstantno pecaju. Iako vam ove uvodne rečenice možda ne izgledaju prikladno za Balkan UFO kanal, jer se u suštini ne bavimo s ovakvim temama na ovom kanalu. Ova današnja tema je itekako povezana s onim čime se ipak bavimo na ovom kanalu. Za one koji zanima nešto više na ovu temu, posjetite i moj drugi YouTube kanal po imenu Patokracija. Kanal koji sam odnedavno ponovno aktivirao iz hibernacije, mjesto gdje govorimo, nazovimo to, zemaljskim temama. Ovo je mjesto za ipak vanzemaljske stvari. Stoga, kakve veze ima strah i kontrola s eventualnim vanzemaljskim životom? Pa prema nekim ljudima to su ključni sastojci za zadnji i ultimativni scenarij i takozvanu posljednju kartu. A to je potpuna globalizacija, ujedinjenje planeta pod glavnom, najvećom i ultimativnom prijetnjom. A to je vanzemaljska prijetnja. Danas govorimo o Carol Rosin, jednoj jako zanimljivoj ženi koja danas ima 79 godina i žena koja je još prije više od 50 godina bila suradnica ni više ni manje nego Werner von Brauna, koji je prema njezinom svjedočanstvu tijekom zadnjih godina svog života ispričao ultimativni plan za završni plan ujedinjenja ovog planeta, te stavljanje ovog planeta pod kontrolu jako uske skupine ljudi. Te je u završnim danima svog života rekao da je cijeli ovaj plan baziran na lažima. No tko je uopće Carol Rosin? Doktorica znanosti Carol Rosin je prva žena u povijesti koja je postala direktorica jedne aeronautičke kompanije po imenu Fairchild Industries. Ovo je kompanija koja je blisko surađivala s NASA-om. Bila je veleposlanica svjetskog mira za Međunarodnu udrugu edukatora za svjetski mir i bila je ključna u stvaranju satelitskih obrazovnih programa u SAD-u. Programi koji su ponudili prve dvosmjerne audio i vizualne programe obuke za više od 20 zemalja. Radila je također sa John Podestom, bivšim Clintonovim šefom osoblja Bijele kuće i savjetnikom predsjednika Bidena ali i Obame, i to na stvaranju ugovora o sprječavanju postavljanja oružja u svemir. Ova žena se cijelu svoju karijeru zalaže za zabranu militarizacije svemira i vodila je kampanje protiv toga još u doba Reagana, koji pak aktivno radio na Star Wars programima, te je bio američki predsjednik koji je otvoreno pričao i o vanjskoj prijetnji svemira. No ono po čemu ova žena najpoznatija je njezina suradnja, i to u 70. godinama, sa Werner von Braunom, čuvenim njemačkim inženjerom i glavnim arhitektom njemačkog raketnog oružja u Drugom svjetskom ratu. Iako bi se ovom čovjeku bogate biografije dao napraviti jedan poseban video. Ukratko ću u kratkim crtama samo spomenuti neke glavne stvari, jer vjerujem da svi jako dobro znate tko je bio ovaj čovjek. Werner von Braun je bio nacist koji je nakon pada Njemačke i kraja Drugog svjetskog rata u posebnoj operaciji naziva Paperclip sa još 1600 njemačkih znanstvenika, inženjera i tehničara prebačen u Sjedinjene Američke Države, gdje su nastavili svoj rad na američkom raketnom programu. Program koji je na kraju doveo do razvoja prvih interkontinentalnih raketa, ali ono možda i najvažnije, ovaj čovjek je bio i glavni arhitekt Saturn V rakete, to jest rakete iz čuvenih Apollo programa. I nazovimo je glavna junakinja današnjeg videa, Carol Rosin je blisko surađivala sa Werner von Braunom zadnje 4 godine njegovog života.
I ovo nije priča rekla kazala, ova žena je zaista radila s njim na zajedničkim projektima. No ono gdje ova priča zapravo postaje fantastična su njezine tvrdnje onome što je Wernher von Braun govorio pred sam kraj svog života i pogotovo kad je bio u terminalnoj fazi prije smrti od karcinoma, do 1977. godine. Ove navodne informacije koje je ova žena prvi put izrekla javno 2001. godine i to na preskonferenciji doktora Stevena Greera su ono što u ovu temu ubacuje pojam vanzemaljska prijetnja za čovječanstvo, ali ne na način na koji to mislite. Jer ovdje naravno ne bi bilo nekakve stvarne vanzemaljske prijetnje, nego jedna agenda. Agenda koja bi stvorila strah kod ljudi koji bi zatim putem raznih mehanizama doveo do potpunog globalizma. Znate sve one priče i teorije, jedna svjetska vlada, jedna vojska, jedna ekonomija itd. u krug. I ovu priču Carol Rossin treba odvojiti od projekta koji nekima među vama pada na pamet. A to je naravno projekt Bluebeam. O ovom projektu sam govorio u ovom starijem videu. Iako postoje određene sličnosti, postoje i ogromne razlike jer određene komponente projekta Bluebeam, poput holografskog Isusa, Muhameda i Bude, su najvjerojatnije maštari jednog čovjeka. Carol Rossin priča jednu potpuno drugačiju priču i meni osobno daleko realniju, jer su se neke njezine tvrdnje tokom svih ovih godina pokazale istinitima. Pa da vidimo što je to navodno ispričao Wernher von Braun pred kraj svog života kada je vjerojatno pokušavao raščistiti svoju savjest. Biggest bombshells at that 2001 press conference was the testimony of Carol Rossin, an aerospace executive who worked beside Wernher von Braun, the Nazi rocket scientist who came to America after World War II to work for NASA. Carol received his deathbed confession, a testimony so terrifying that we spent the last 20 years trying to warn about it. Now, here was von Braun sitting at a desk when I first met him, explaining to me that he was told he only had 3 to 6 weeks to live, but that he was going to stay alive long enough to teach me what the real game is that's going on. And it started out when I was in the industry, the Russians were the threat. We had to build space-based weapons against the Russians. And then third world countries got nations of concern at that time. And then the asteroid threat, which I thought was kind of comical that we could just put weapons up there to shoot down or steer an asteroid. And then it leads to the last card. And then he would repeat to me over and over, and the last card, the last card, the last card would be the extraterrestrial threat. He explained to me that there was a moment when we were going to be told that the extraterrestrial beings, that their craft, were a threat, and they were not. These craft that have come here are now not UFOs, they're identified flying objects, and we know that they have beings in them. And we have witnesses here who have told you that they can shut down our missile silos, they can stop a rocket going into space that's a test. We have witnesses here who have worked in the classified departments who have the courage to come forward here to support what Wernher von Braun told me back in 1974 to 77. At the end, I said, and it's all a lie. Well, it's still all a lie. Kao što možete vidjeti, ogromna ugroza i prijetnja su bili Sovjeti, to jest danas Rusi. Malo toga se promijenilo unatrag 50 godina. To je takozvani strah od vanjskog neprijatelja. Zatim je došao unutarnji neprijatelj kojeg često ni ne možete vidjeti. A to su teroristi. The first of whom was the Russians, which was existing at that time. Then there would be terrorists. I globalna teroristička prijetnja. I ovo jedne jako interesantne informacije. Carol Rossin je ovaj govor dala u 5. mjesecu 2001. godine. I govor u kojem je spominjala globalnu terorističku prijetnju. Samo 4 mjeseca kasnije dogodio se napad na tornjeve blizance u SAD-u i događaj koji je doveo do invazije na Irak, ali i Afganistan. To je naravno doveo do ogromne svjetske histerije koja je promijenila i mnoge stvari na ovom planetu. Stvari koje više nikad nisu bile iste. Kao što možete vidjeti, konstantno imate prijetnje i teror sa svih strana, nakon čega nastupaju mehanizmi koji rješavaju takve probleme. Sa svakim rješenjem ovih problema, svijet figurativno rečeno postaje sve manji i manji. Zatim, kako ova žena kaže, imate prijetnje od takozvanih trećih zemalja koje se ne uklapaju u globalni svjetski poredak ili, kako često imate prilike čuti zadnjih godina, novi svjetski poredak. Novi svjetski poredak koji se pokušava uspostaviti. Po treće zemlje, i ovdje opet ponavljam, ova žena je davno prije ovih događaja govorila i upozoravala na ovakve stvari.
Imate države poput Libije sa Gaddafijem, koja nije šljivila ni 5% onoga što se od njih tražilo, pa su završili kako su završili. Imali ste zatim Siriju, Afganistan, Irak, svježije Venecuelu, Sjevernu Koreju itd. itd. Ja ovdje ne ulazim u to da li su u svim ovim državama bili nekakvi dobri ili loši režimi. Iako mislim da se svi možemo složiti da sjevernokorejski režim sigurno nije dobar za sjevernokorejance, nego vam ukazujem na govor ove žene i sustavne operacije koje se iznova događaju prema ovakvim državama. Kakve veze ima recimo Afganistan i Irak sa američkim načinom života i na koji način su to Iračani i Afganistanci ugrozili Amerikance? Terorizam. Riječ je o terorizmu. Po terorizam možete apsolutno sve ugurati na takav način opravdati invazije na čitave države. Terorizam i naravno oružje za masovno uništenje. Rat protiv terora, to jest takozvanog terorizma, je vječni rat. Možete ga vječno voditi jer uvijek će negdje postojati netko koga smatrate teroristom. A za vas koji se pitaju, sve je to lijepo, ali gdje su mi tu vanzemaljci? Polako, doćemo do toga. Polako se dolazi do toga već više od 50 godina. Kada imate sve moguće i nemoguće opasnosti na ovom planetu, od terorizma, ratova, unutrašnjih i vanjskih neprijatelja, pa do financijskih kriza, pa do onih zdravstvenih, nemojte zaboraviti globalne zdravstvene opasnosti. Jer strah od bolesti nevidljivih neprijatelja su isto globalni strahovi. Pa zatim ogromni strahovi kataklizma klimatskih promjena, samo strah, strah i strah. Što veći strah, to bolje. Kada imate sve što ste mogli imati na ovom planetu, vrijeme je da se prebacite na područje van planeta. Na kanalu smo već govorili o militarizaciji svemira, nešto protiv čega se ova žena javno borila i to desetljećima. I zaista, zar nemamo dovoljno oružja na ovom planetu? Zar sukob i rat moramo širiti i van ovog planeta u svemir oko nas? Zadnjih godina nema veće sile na planetu koja nema ogranak svemirske vojske. Živimo toliko ludim vremenima da mnogima promiče srž apsurda ovakvih riječi. Svemirska vojska. Kako je ovo vojska u svemiru? Zašto? Zar nismo dosta napravili ovdje na Zemlji? Pa idemo proširiti sukobe u svemir. Ali ne brinite se, jer oružje u svemir se postavlja zbog naše i vaše sigurnosti i zaštite. Zamislite da se iznenada pojavi nekakav, recimo, opasan asteroid. A mi nismo postavili sve što imamo i nismo se ni pokušali obraniti od ovakve opasnosti. Dobrodošli na najnovije opasnosti koje ovaj put dolaze iz svemira. Jeste li primijetili unatrag 20-30 godina kako su naslovi i prilozi u medijima o asteroidima i kometima često senzacionalistički? Ako nas udari ovaj ili onaj asteroid, ne piše nam se dobro. Pogledajte samo kako su dinosauri prošli. Prijeti nam ovaj asteroid, prijeti nam onaj asteroid, konstantno nam nešto prijeti iz svemira. Od asteroida i kometa pa do sunca, supernova, kozmičkog zračenja, non stop na nešto prijeti iz svemira. Imate naravno i filmove, obično američke produkcije u kojima nas se konstantno spašava od ovakvih prijetnji, gdje nakon filma pomislite, vidiš da je dobro da imamo nuklearno naoružanje, jer da nismo imali nuklearnu bombu, Bruce Willis ne bi postao junak koji nas je spasio od opasnosti iz svemira. Pa imamo mjesec koji pada na Zemlju itd. No stop se događa nekakva prijetnja iz svemira. Postali ste normalizirani na ovakve prijetnje, postali ste skloni idejama, dobro je da imamo i oružje, ali i vojsku u svemiru, jer nikad ne znaš kad nam mogu zatrebati. I dakle da vidimo do kud smo zapravo došli u ovom današnjem videu. Normalizirani ste i prošli ste sve moguće prijetnje koje dolaze lokalno s planeta. Prešli smo na svemir. Svemir je donio pregršt novih opasnosti i svi ste jako dobro upoznati s njima. Sve što vam padne na pamet, već odavno smo prošli. Što mislite koja bi zadnja karta ostala na ovakvom repertuaru? Zadnji džoker koji postoji, koji se može baciti na stol. I karta koja bi ultimativno ispunila sve vaše ciljeve. Prema ovoj ženi koja tvrdi da je ove informacije prenio ni više ni manje nego Werner von Braun, to je konačna i ultimativna opasnost. Da, opasnost od vanzemaljaca i potencijalne vanzemaljske invazije. Svi događaji unatrag 50-ak i nešto malo više godina su vas pripremali na trenutak, ali i opasnosti od vanzemaljskih civilizacija. Normalizirani ste sa veličinom svemira. Normalizirani ste sa beskrajnim planetima. Normalizirava se i priprema na prvi i jednostavan život na ovakvim mjestima. Konstantno se događa normalizacija do nedavno nezamislivih stvari, gdje vam se stvara jedan obrazac u vašem razmišljanju, gdje vas se kondicionira na činjenicu. Da imamo ogroman svemir, imamo opasnosti koje dolaze iz ovakvog svemira i na kraju se izvadi ultimativna karta. Jedna ultimativna karta gdje će malo tko ostati zapravo začuđen.
No iako možda nećete biti toliko začuđeni, bit će vas itekako strah. A s obzirom da će vas biti strah, želit ćete da se nešto poduzme u vezi toga. Želit ćete zaštitu od ovakve opasnosti. A zatim će vam oni koji su stvorili tu opasnost ponuditi svoju zaštitu. Zadnjih nekoliko godina imate potpunu normalizaciju ovakvih stvari, gdje se otvoreno počelo pričati o opasnostima od NLO-a. NLO-i koji ugrožavaju zračni promet i vojnu infrastrukturu. NLO-i na koje se i puca. Kao i nedavni slučaj sa Aljaske za koji još uvijek nismo dobili nikakve informacije. Što su to točno američki avioni zapravo srušili? U ovom slučaju je to bio navodni kineski balon i to znamo samo zato jer su ga ljudi snimali s mobitelom. Za slučajeve iz Kanade i Aljaske još uvijek ne znamo što se to zapravo srušilo. Kao da se polagano stvara histerija oko NLO-a. Ne znamo što su, ali ovo što nije dobro. Netko leti bez nadzora nad našim glavama. Zatim se običan čovjek krene spajati slika. Imamo svemir, imamo opasnosti, imamo asteroide i komete, imamo život u svemiru koji samo što nismo otkrili. Normalizira se zatim postojanje NLO-a koji su postali zabrinjavajući, iako još uvijek ne znamo što su, ali su briga. Recite mi koliko ste samo unatrag 30 godina pogledali filmova na temu vanzemaljskih invazija ili vanzemaljskih dolazaka na Zemlju općenito. U kojem postotku ti filmovi imaju miroljubive ideje, a u kojem postotku su ideje gotovi smo, razvaljuju nas sa svih strana. Uvijek se pojavlja nekakva vanzemaljska civilizacija koja je taman dovoljno naprednija od nas da nas razvaljuje, ali uvijek je ta razlika dovoljno mala da mi kao možemo pružati neki otpor, te gotovo uvijek izvučemo neki jas iz rukava koji nas na kraju i spasi. I naravno obično spašavanja rade Amerikanci. Da nas sutra stvarno napadnu vanzemaljci. Ja sam uvjeren da bi ogroman broj ljudi gledao dnevnik da vide što će nam Amerikanci reći kako da se branimo. Iako su tvrdnje ove žene točne, i zapamtite, cijeli ovaj video je hipotetski s jednim jako snažnim uporištem u realnosti, jer pogledajte samo o čemu govori ova žena već više od 20 godina i koliko toga se ispostavilo da je na kraju ispalo istina. U ovakvim scenarijima uvijek se uzima stvarna opasnost, te se ta opasnost zatim preuveličava i transformira u globalnu ugrozu. Sve ove opasnosti su stvarne, od virusa pa sve do asteroida ili globalnih klimatskih promjena, pa naravno i vanzemaljaca. Svaka opasnost iz današnjeg videa je stvarna, nijedna opasnost nije izmišljena i ono najvažnije prema ovoj ženi. NLO-i i vanzemaljska bića su itekako stvarni, ali ne predstavljaju prijetnju koja će nama biti prezentirana. Iako su ove informacije točne koje dolaze iz usta ove žene, mora se složiti s njom, jer vanzemaljska bića koja posjećuje naš planet i to već jako dugo vremena, su nas, da su to stvarno poželjali, odavno mogli eliminirati s ovog planeta. Mogli su nas maknuti s ovog planeta da ni ne znamo što nam se dogodilo. Zaboravite na sve filmove invazije što ste gledali do sad. Stvarnost je daleko brutalnija. I kad bi stvarno došlo do toga, nitko ne bi došao na ovaj planet napucavati se s vama. Mogli bi vas maknuti s ovog planeta da ni ne znate što vam se dogodilo. I mogli bi vas maknuti s ovog planeta da pri tom ne unište jedan jedini cvijet na ovom planetu. Niti jedno jedno drugo biće. Samo vas. I kada kažem mogu vas maknuti, ne mislim na fizičko micanje, nego na vaše uništavanje. Koliko bi im bio problem stvoriti virus, recimo koji bi ciljao samo ljude? Nanotehnologija, recimo koja bi ciljala samo ljudsku ostavštinu na planetu. Ovo su stvari koje čak i mi možemo zamisliti, ali problem je u tome što mi mnoge ovakve stvari ni ne možemo zamisliti. Ovakve invazije se nikad ne bi dogodile. Da nas netko stvarno želi maknuti s ovog planeta, maknuo bi to izuzetno brzo, efikasno i vjerojatno bezbolno. Možda će to jednoga dana i napraviti, ali to se neće dogoditi na način na koji će se ova karta pokušati odigrati. I ako je ovo sve točno, oni vam mogu podvaliti vanzemaljsku prijetnju, a da vam ne pokažu niti jedno jedino vanzemaljsko biće. Dovoljno je samo da se stvori okvir i kaže, posjećuje nas neprijateljska vanzemaljska vrsta i predstavlja opasnost za naš planet i nas ljude. Eventualno napravite par incidenata na globalnoj razini poput onih sa kineskim balonima. Vaši su mediji. Mediji krenu bombardirati javnost sa novom, senzacionalnom ugrozom. Vi zatim reagirate i pokrećete svjetske mehanizme za obranu od ovakvih opasnosti. Mehanizmi koji, i ovo je ključno, nadjačavaju državne mehanizme, te su države prisiljene slijediti ovakve mehanizme. Tko bi se zapravo ovdje bunio? Imamo zajedničkog neprijatelja, ovo je globalna svjetska ugroza. Ne bi vam palo na pamet proturječiti ovakvim autoritetima. I ovo se već sad događa. Svjetska zdravstvena organizacija, recimo, želi veću kontrolu djelovanja nad državama članicama, gdje bi oni zapravo kontrolirali odgovore na buduće pandemije.
što nadvladavajući zakone pojedinih država. Da i se ne događaju države poput Švedske, recimo, koje su unatoč upozorenjima imale nekakvu svoju politiku. Ako bi Svjetska zdravstvena organizacija dobila ovakve ovlasti, svi bi slijedili iste direktive, svidilo vam se to ili ne. Ista stvar je i sa sankcijama za pojedine države. Morate se pokoriti volji koja dolazi s vrha, jer ako se ne pokorite, naći ćete se u velikim problemima. To su sve sitnice za jednu ogromnu prijetnju iz svemira, gdje bi se cijeli svijet galvanizirao na neviđene načine pripremajući se na ovakve opasnosti, što bi ultimativno dovelo do potpune globalizacije. I prema mojoj procjeni ovakav scenarij se najbrže može dogoditi kasnih 2030. godina, vjerojatno i kasnije. Jedan svijet, jedna vlast, jedna globalna politika. I ako su ove sve informacije točne, ova posljednja karta bi zasigurno i dovela do toga. I kad malo bolje i objektivno razmislite bez nekakvih emocija, ovaj plan, naravno ako je točan, je poprilično genijalan. Uzmete stvarne pojave poput NLO-a i neljudskih inteligencija te ih zatim iskoriste na jedan dijaboličan način protiv svih naroda ovog svijeta i predstavite ih kao prijetnju. Prijetnja s kojom se ovaj svijet nije nikad suočio. Poprilično genijalno i vrlo vjerojatno izuzetno učinkovito, jer mogli ste primijetiti koliko su bili učinkoviti do ovih današnjih vremena. I ovo bi zaista bila jedna posljednja karta. Jer vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudni od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav.